prostore seoskoj crkvi, u kojoj nema estetike ni zvučnih orgulja, počivaju u hladnoj grobnici kosti naše prve primadone. Žene jake individualnosti, topla srca, duboka intelekta i jake volje. Sidonia Erdo di Rubido bila je plemkinja, prva hrvatska koncertna pjevačica, prva hrvatska operna primadona i dobrotvorka. Bila je i borac za hrvatski jezik u javnom životu, te muza ilirskog pokreta iz 19. stoljeća, čiji je temeljni cilj bio buđenje hrvatske nacionalne svijesti i stvaranje hrvatske nacionalne osobnosti u otežanim državno-političkim uvjetima njemačke i mađarske prevlasti. Sidonia se rodila u veljači 1819. godine u Zagrebu. Otac je bio grof Karl Erdo di Bakač, a majka grofica Arinet Arboval Ešamar. Imala je dva brata, Stjepana i Đuru, i sestru Aleksandrinu. Obitelj Erdodi stanovala je u kući u današnjoj Opatičkoj 29 u Zagrebu. Većinu svog djetinjstva Sidonia je provela u malenom mjestu Razvoru pokraj Kumrovca, u Hrvatskom Zagorju. U svojoj izobrazbi naučila je strane jezike, francuski, njemački i latinski, ali je učila i hrvatski jezik, što nije bilo uobičajeno za tadašnje vrijeme. Njena majka također se pobrinula da joj se kćer uvježba i u kućanskim poslovima, stoga je i grofica sve svoje haljine krojila sama, čak i one za ples, a morala i kuhati, prati i laštiti svoj nakit. Grofinja naučila ne samo strane jezike, već i svoj materinji jezik, sve kućne poslove i ženske poslove. A pokazivajući veliku volju i sposobnosti za glazbu, učila je od gospođe Kalicakijeve altistice kod njemačke opere u Zagrebu. Pjevati, a od njezinog supruga, prvog guslara kod opere teoriju glazbe. Samo 14 godina Sidonia je imala svoj prvi nastup na zahtjev Ljuzevita Gaja, vođa hrvatskog preporoda. Nastupila je u Zagrebu, gdje je izvela budnicu. Još Hrvatska ni propala. Bilo je to prvo koncertno izvođenje neke pjesme na hrvatskom jeziku. Još Hrvatska ni propala dok mi živimo, visoko se bude stala kad ju zbudimo. Ak je do sad tvrdo spala, jača ko će bit, ak je sada usnu mala će se prostranit. Hora, nek se ori za svoj rod se Hrvat bori, hora, nek se ori i hrvatski govori. Oj Hrvati, braćo moja, čujte našu riječ, razdružit nas neće si. Sidonia napala još dijete, zvonko njezino grlo, krasni njezin hrvatski izgovor i vještina u pjevanju poluči vanredan efekt. Znajući grofa Erdodija kao velikog domoroca i krasnu plavokosu muk čerku Sidoniju kao vještu pjevačicu, dobro je ga i pogodio. Da se nitko neće naći, tko bi se osudio napasti kontesu. Zapjeva li ona i u javnom koncertu hrvatskim jezikom, mlada grofica zapjeva jednu Livadićevu hrvatsku popijevku, a dodala je i Gajevu Još Hrvatska. Dvorana je odjeknula gromkim pljeskom, a Hrvatskoj je pjesmi bio otvoren put.
1839. do 1841. godine Sidonija boravi u Beču, gdje joj je bilo ponuđeno da ostane raditi kao pjevačica bečke opere. No ona je to odbila smatrajući da je to neprilično za jednu gruficu. Sidonijin uspjeh s hrvatskim narodnim pjesmama rezultirao je tome da su je i Irci zamolili da se pobrine i za hrvatske narodne plesove. Točnije da zapoše u kolu. Budući da nijedna plemkinja to nije htjela, Sidonija je to prihvatila. Na jednom balu 1842. godine povela je narodno kolo. Također je važno spomenuti da je Sidonija bila vješta i u komponiranju. Javno se izvodi njezin narodni valcer pod imenom Tamburica, kojeg je komponirala neposredno prije svog vjenčanja. U Sidoniju se zaljubio njezin veliki obožavatelj, Anton Plemenit Rubido od Zagorja, član tadašnje banske vlade iz obitelji španjolskog podrijetla. Sama Sidonija i cijela grofovska obitelj bila je iznenađena, te se je dugo vječalo bili ili ne bi grofica postala Rubidova žena. Sve dok Sidonija to vječanje nije sama završila odlukom da će ili se udati za Rubida ili za nikog drugog. Godine 1843. Sidoniju i Antuna vjenčao velečasni Krizmanić u crkvi u Mariji Bistrici. Sretni mladenci živjeli su na svojim imanjima te u Zagrebu, a na javnim koncertima Sidonija se pojavljava sa svojim novim prezimenom, te i nadalje ostala vjerna hrvatskom domoljublju. U braku su Sidonija i Antun dobili dva sina, Milutina koji je, nažalost, umro u dobi od 10 godina i mlađeg Radoslava koji je kasnije, upravo poput svog djeda Erdodija, bio veliki župan Varaždinske županije. Sidonija je i kao udana žena nastupala. Pjevala je na 4 koncerta u Zagrebu do 1845. izvodeći popjevke ili arije iz opere. A onda, godinu kasnije, ispisana je povijest. Dana 28. ožujka 1846. godine u Zagrebu je izvedena prva hrvatska opera Ljubav i zloba, skladatelja Vatroslava Visinskog, inače Sidonijinog vršnjaka. Sidonija je u operi tumačila lik Ljubice. Zadivljenost i oduševljenje publike bilo je veliko, a dojmovi kritičara o operi i Sidonijin objavljeni su u novinama. Kupite novine, Obzor, Luna, Danica, Ilerska, kupite novine, kupite novine. Bujica oduševljena stišala se donekle tek kada su gledatelji mogli pozdraviti visoko poštovanu damu s gromoglasnim živjela i kad su joj predali vijenac koji je ona primjela. To je bilo zasluženo priznanje za njezinu umjetničku ulogu. Kupite novine, kupite novine, Obzor, Danica, Ilerska.
Osim Lisinskog i Štrige, najveću zaslugu za operu imala je Menta gospođa Robido, koja je nadarenom i potom i divnim glasom zanesena plemenitim namjerama domoljuba pjevala ulogu Ljubice. Narod da je stizao sa svih strana u Zagreb, da vidi i čuje nečuveno i neviđeno čudo Hrvatsku narodnu operu. Domaće je građanstvo bilo zadivljeno, stranci su se divili. Kupite novine, kupite novine, Danica Ilirska. Bez njezinog sudjelovanja, ovo se njezino operno djelo nikad ne bi moglo izvesti. Njezino sudjelovanje prikazano je s puno ljubavi i truda. Nema dovoljno riječi kojima bi se mogla izraziti hvala njezinoj žrtvi. Kroz njezin glas buktila je plemenita vatra, dostojanstvo i oduševljenje. Gdje se Bogu vječna slava spjeva, te glas slušaš nebeskih anđela, sve u slici od zemaljskih djeva. Srce tuče, lica su vesela, svima iz očiju divna vatra sjeva. Zašto? Otkuda sa ta radost vela? Šuti, slušaj, Sidonija pjeva. Oj slavuju nježno pjesni tvoje, mlado srce vrlo dirnut mogu i poslat ga na ljubavne boje. Ali ako hoćeš ushitit pokušat i zajedno dignut dušu k Bogu, dođi amo Sidoniju slušat. Opera Ljubav i zloba, a zatim se povukla s glazbenih podijela. Za vrijeme Bachova apsolutizma u Hrvatskoj zamire politički i kulturni bio, pa je i javno djelovanje Sidonije prekinuto. Nakon 1860. Sidonija je bila izabrana za upraviteljicu Hrvatskog glazbenog zavoda. A onda su došle godine koje su donijele velike promjene i pritužne odnose. Sidonija 1862. prestaje biti predsjednica dobrotvornog društva, koje se bavilo s pomaganjem siromašnim djeci. Godinu dana kasnije umire joj supruga, a 1864. i sin Milutin. Godina 1865. bila je njezin posljednji oproštaj. Funkciju pokroviteljice glazbenog zavoda prepustila je svoj sestri. Zagreb otišao živjeti na obiteljskoj manji u Gornju Rijeku. Ovo naše malo mjesto pod Nokama. Povučen život u dvorcu i pomaganje siromašnim djeci u lokalnoj školi osnovno su obilježe njezim zadnjih 20 godina života. Rijetko se pojavljivala u javnosti, a kada je odlazila u crkvu, uvijek je odjevala crnilo, duga haljina, šešir i veo, te je tako zapamćeno predaje mještan, ovdje u Gornjoj Rijeci. Osim odlazaka u crkvu, Sidonija posjećivala školu darujući knjige nadarene djeci. Svetomoljubni preporod i zanos i svijetu ispunjivala je boravkom među djecom u školi koja su rado pjevala pjesme po želji grofice.
ci ben oggi vota Mogadan. Jedina je zabava bila kad kada da posjeti školu, da nagradi seljačku djecu. Uživala je kad su djeca sabrana oko svoga učitelja kod Glasovira, što ga je ona poklonila školi u Gornjoj Rijeci. Zapjevala je Zajčevu, uboj, uboj, ili drugu koju popularnu pjesmu. Ostao mi je u sjećanju njezin zadnji posjet. Bilo je to jednoga dana 1882. Uz pomoć debeloga štapa stupila je u školu pogledavši žalosnim pogledom na pozdrav djece. Poslije povjerljiva razgovora s učiteljem pozvala nas i kod Glasovira. Učitelj nam je rekao da dobra naša gospođa želi da je zapjevamo. Još Hrvatska nije propala. Pjevali smo oduševljeno jer smo znali da ćemo biti nagrađeni. Ali smo gledali začuđeno zašto si stara grofica briše suze koje joj potekoše niz lice na našu pjesmu. Poslije toga nismo je više vidjeli u školi jer je oboljela, a kasnije i umrla. Sidonija je preminula u veljači 1884. godine u dobi od 65 godina. Pokopana je u obiteljskoj grobnici pokraj župne crkve ovdje u Gornjoj Rijeci, zajedno sa svojim mužem i djecom. Sidonija bila dobra, pomagala je siromakima. Je, bila je dobra, to si ne brete zamisliti. Je, i knjige je djece davala. Svaki dan je u školu dolazila. Baš mi je žal kako je morala otići. Sidonije kao mlade djevojke s bisernom ogrlicom danas je u kulturnoj javnosti najpoznatiji, pa je korišten i za poštansku marku u ciklusu Znameniti Hrvati i Znamenite Hrvatice. Sidonija je naslikana na kartama za nekoć popularnu igru tarok, izrađenima u godini praizvedbe, ljubavi i zlobe. Likovi na kartama prikazani su u kostimima iz te opere, a Sidonijin lik na karti Kraljica srca. Sidonija je jedina žena koju je Vlaho Bukovac naslikao na slici Hrvatski preporod iz 1895. godine, u kojoj se pojavljuje u pratnji Ivana Kukuljevića Sakcinskog. Na poznatoj litografiji Muževi ilirske dobe iz 1885. Sidonija je ponovno ravnopravna u društvu najznačajnijih Iliraca. U blizini naše škole nalazi se isto Sidonija razbuna kuća. Tu je njezina fotografija. Uspomena na Sidoniju sačuvana je u imenu naše škole. Zanimljivo.
zanimljivo je spomenuti i da je u gornjoriječkom kraju raširena priča o tome kako je grofica Rubido u sjevernoj kuli svoga dvorca prvo otpjevala hrvatsku himnu uz pratnju Josipa Runjanina, a na stihove Antona Mihanovića. Ne postoji povijesna potvrda te priče. Naša Sidonija. Još Hrvatska ni propala, ori sopran, ljubke mlade o Edi. Mađarima u brk kreše, grofica Rubido Erdedi. Kao ljubica na sceni, u ljubavi i zlobi što svijedi, opet pjeva i bnjirira Sidonija Rubido Erdedi. Domoljubi, čujte sada, lijepu našu kad niko ne sjedi, a pjeva je pune duše Sidonija Rubido Erdedi. U lircima bijaše muza, nadahnuće koje uvijek vrijedi, jer vedrinom je zračila Sidonija Rubido Erdedi. Onda je došao u naš kraj, kao zvijezda što nikad ne bujedi i vječno nam na putu sja, grofica Sidonija Rubido Erdedi. I ovdje vječno počiva, među ljudima svog dragog Prigorja, gdje je nad voljenim krajem naša grofica Sidonija. Mihajla Šatvar, naša grofica Sidonija. Grofica Sidonija, naša je operna primadona. Na hrvatskom jeziku prva propjevala je ona. U dvorcu njenom skoro svaki dan zidovima se orio njen predivni sopran. Voljela je svoju domovinu i jezik s poštovanjem danas, zato gledamo njen ponosni lik. U svemu je uvijek marljiva bila, odustala nije i cilje svoje ostvarila. Dobrog je srca pomagala ljudima u bijedi, naša grofica Sidonija Rubido Erdedi. Dvorac njen još podsjetnik je na nju i ljepotu materinjog jezika u njenom pjevanju. Operna pjevačica, humanitarka, promiciteljica hrvatskog jezika, glazbene umjetnosti i javnom životu. Skromna diva samog podrijetla, svjetskog glasa, krasna i rodoljubna hrvatska aristokratkinja. Sve je to Sidonija. Svojom hrabrošću i talentom zaslužila je mjesto u hrvatskoj povijesti i svojim primjerom može biti uzor i nadahnuće današnjim hrvatskim umjetnicima.